Dobar dan, jutro, večer, kako kome. Ovo je moja slobodica. Ponekad je bolje biti sam, tačnije često je bolje biti sam. Ali ja ovdje nisam sam. Upoznat ću vas sa novim stanovnicima naše slobodice. Prvo idu motorci. Ovo je zekan ludak i ljuti je stalno. Zečica Crnkica, lepotica. Njena ćerka Graorkica. Sada ću vam pokazati jednu mladu zečicu. Ima velike uši i vjerojatno ću je nazvati Klempa. Gdje si Klempo? Gdje si? A ovi ostali su njihova deca. Ispredalo mu se uvo. Jeste. Bere, očistio sam ti uvo. A sada pada mrak i ne znam kako će ovo ispasti. Gdje ćeš bolje društvo, gdje ćeš veći mir. Ne menjajte kanal kada ste već u kanalu.